Dani tehničke ispravnosti motocikala kreću od sutra. Na području cijele Republike Hrvatske provodit će se ova preventivno-sigurnosna akcija nadzora tehničke ispravnosti mopeda i motocikala koje organizira Ministarstvo unutarnjih poslova, Hrvatski autoklub, Centar za vozila Hrvatske i Stanice za tehnički pregled vozila. Trajeće do kraja travnja, temeljene na poticanju vozača radi ispravnog i pravovremenog sagledavanja s aspekta tehničke ispravnosti vozila za sigurno sudjelovanje u prometu, odnosno izbjegavanje prometnih nesreća, a sudjelovat će i članovi Motokluba Osijek. Motoklub Osijek i svi bajkeri grada Osijeka ovoga sudjeluju. Sutra smo na stanici za tehnički pregled, da pregledamo, provjerimo prije ove sezone naše motocikle. Što je dosta bitno, sama sigurnost, a i ceste su još uvijek hladne, mokre i mi još nismo u kondiciji. Nadamo se da ćemo ovoga uskoro biti u punoj spremi. Težište ove akcije je na pružanju savjetodavne pomoći stručnog osoblja u stanicama za tehnički pregled u pogledu uklanjanja utvrđenih nedostataka na mopedima i motociklima koji su, kao i sva ostala vozila L kategorije, posebno ugrožena skupina i zato je ova akcija usmjerena isključivo na tu kategoriju. Upravljanje mopedima i motociklima prema propisima, vođenje brige o registraciji, osiguranju i tehničkoj ispravnosti obveze su svih vozača navedenih vozila koji njima imaju pravo upravljati samo ako imaju položen vozački ispit. A opreza nikad dosta, stoga se pozivaju i na korištenje propisano pričvršćene kacige i druge zaštitne opreme.